dijete je brzopleto ili dekoncentrirano na ispitu i onda to vodi do loših ocjena. Ovo pitanje mi je postavio jedan tata, inače su najčešće mame, i baš me vratilo u djetinjstvo. Bok, ja sam Dino Benedetti i u zadnjih 5 godina pomogao sam skoro 4000 djece da uče bolje, brže i lakše uz pomoć metoda koje nas nažalost ne uče u školama. Sjećam se, ne znam koji razred bio, uvijek sam volio matematiku, uvijek sam imao dobre ocjene, ali u zadnje vrijeme kaos. Uvijek dobijem lošu ocjenu nego što stvarno znam. Zašto? Pa zato jer bi krivo prepisao zadatak s ploče. Krivo prepišem, točno riješim. I tu mi je pomogla moja mama sa 2 super savjeta. Prvi savjet je bio: daj uspori svoje čini. Misliš da znaš zadatak, daj ga pročitaj polako, doslovno tom brzinu. I druga stvar, iako 100% znaš odgovor na pitanje, ti ga svejedno pročitaj 2 puta. I svoje pitanje i svoj odgovor da ga provjeriš. Otkad sam krenuo to raditi, ocjene iz matematike su se popravile, a ovo vrijedi ne samo za matematiku, nego i za bilo koji drugi ispit. Zaprati za još savjeta.